Pouka ove molitve leži u potpunom duhovnom predanju, poniznosti i pronalasku unutarnjeg mira kroz nepokolebljivo povjerenje. Stihovi naglašavaju vrhunac duhovne zrelosti, napuštanje vlastite sebičnosti i ega kako bi se živjelo u skladu s višim božanskim vrijednostima. Molitva pokazuje da iskrena vjera uklanja osjećaj nemoći pred svakodnevnim problemima, ljudske suze, nevolje i muke ne moraju biti uzaludne ako ih se prihvati i prikaže s nadom u utjehu i duhovno vodstvo. Molitelj priznaje vlastitu nesavršenost i potrebitost, shvaćajući da su milost i mir darovi koji dolaze onima koji otvoreno i iskreno traže pomoć. Čovjek, bez obzira na terete i osjećaj izgubljenosti u svijetu, nikada nije sam ako svoj život, misli i djela položi u ruke bezuvjetne ljubavi i zaštite. Molitva Gospi Sinjskoj. Svakim danom toplije te molim i sve žarče Gospe Sinjska volim. Kad pred tobom na koljena padam, tvojoj svetoj milosti se nadam. Zemaljske brige nestaju bez traga. Dok me štitiš, majko moja draga, čim se uzdah iz mojega srca vine, ti me tješiš, djevo, sa visine. Kad pred tvojom divnom slikom stojim, zla nikakva više se ne bojim. U podnožju tvojega oltara, duša mi je puna svetoga žara. Čuješ uzdah i molitvu vruću, ti si izvor mojemu nadahnuću. Više dijeliš nego li sam vrijedna, bez tebe sam nevoljna i bjedna. Ti ćeš, Gospe, kroz nebeska vrata, uvesti me do svog sina zlata. Siplješ milost kao rosu s neba, svim pomažeš kome pomoć treba. Pogledaj me, dobra majko moja, tuđinka sam, al kći vjerna tvoja. Daj da sebi više ne pripadam, nek svu volju prelomim i svladam. Vršim uvijek volju tvoga sina, mila Gospe, s cvjetićem od krina. Ti me vazda moćnom rukom vodi, čun moj morem nebeskim nek brodi. Daj prikazi u tvog sina ruke, patnje, suze, nevolje i muke. Svaku miso, svako moje djelo, moju dušu, žarko srce cijelo. Više ne znam što bih mogla dat, sve što imam uzmi slatka mati.